Protekle subote, 20. kolovoza, u sklopu manifestacije Eko Etno Fletno u Kumrovcu se održao Dan domaćih proizvoda. A dok su roditelji imali prilike otkrivati gastronomske užitke koji su bili u ponudi, oni najmlađi mogli su se zabaviti u dječjem kutku. Znači, djeca mogu se poigrati s glinomolom, tu su nam tete iz vrtića koje su nam uskočile i došle u susret da animiraju tu djecu. Mogu s plastelinom, glinomol, znači škarice, ljepilo, i djeca se mogu tu poigrati. Pa jako je lijepo, zabavno za djecu, napokon se u Kumrovcu nešto događa, da se djeca mogu preko ljeta podružiti, poigrati i naučiti nešto novo. Prema njima, najveći hit u dječjem kutku bio je face painting. Ja sam htio nekakvog lika, ne znam niti sam kaj je to. Vatrogasac. Jel ti se sviđa ovo kaj ona radi? Da. Na ideju face paintinga došli su iz društva Naša djeca, a dječju maštu stvarnosti pretvarala Maja Vukina Bogović. Evo, na poziv društva Naša djeca radim face painting, oslikavam djecu prema njihovim željama. Znači, imamo jako puno primjeraka i pretvaram ih u neke likove iz njihove mašte. Radila sam dječje radionice, pa rođendaonice, pa je onda krenulo sa tim da bi vas slikala lice. Prvo sam svojoj djeci, rodbini, i onda se pokazalo da mi to dobro ide. Meni je baš zanimljivo i evo, sad već od 2017. oslikavam djecu. Znači, gospođa Maja nam je došla isto u susret da malo djecu razveseli, neke da bude drukčije. Na ovaj način djeca su se imala prilike družiti i zabaviti, kreativno se izraziti, te naravno sačuvati šarena sjećanja sa manifestacije.